Suzuki. Avanture pod vodom, vođi s nama i pronađimo šeli si čarobni vulkan s biserima sjajnim. Blue Bees, Blue Bees. Mjesečeva svjetlost. Max, jesi li primijetio? Baš je posebna svjetlost večeras. Ako slijedimo ovaj put, doći ćemo ravno do gusarskog broda. Hej, pogledaj, Sijara. Ovdje piše da je mjesec 4000 puta manji od sunca. Tišina, ne mogu se koncentrirati. Ali mjesec je jako zanimljiv. Jeste li to znali? Prestani s mjesecom već jednom. Trebali biste mi pomagati, jer sve uvijek pođe po krivu. Uvijek ste u oblacima. Trebam vašu pomoć. Imamo velik problem. Bog priče, htjela sam pričati s tobom. Jesi li znala da je nemoguće zviždati na mjesecu? Ovo je problem o kojem sam vam pričala. Hej, ekipa. Oprostite ako nisam dovoljno blizu da kažem Bog. Ajme, meni, što se dogodilo? Vidiš, nosimo stvari do vulkana jer je Seli otkrila jako lijepu školjku. I kada se sagnula da je vidi... Bam! Školjka koja je zjevala ju je ugrizla za peranju. Ali ne brinite, nije me bolilo. Moje su ljuske toliko čvrste da kada me jednom ugrizao morski pas, pukli su mu zubi. Nemoj više patiti, Seli. Mi ćemo riješiti problem. Čini se da se Odiju sviđa tvoj problem. Povucite jače! Povucite jače! To nije smiješno. Dobro ciljajte, ja nisam ploča za pikado. Ja pucam punom snagom i ništa. Ovo je tako tvrdoglava školjka. Oklop školjke! Svi znaju da je oklop školjke otporan na škakljanje. A što ako lijepo zamolimo? Molim te, mala školjkice, budi tako dobra i otvori se. A ako ništa neće djelovati, ne brini se, Seli, jer kada je pun mjesec, ona... Opet s mjesecom? Mi imamo mali problem. Koncentriraj se na traženje problema. Pokušavala sam to reći, Sali. Ovo si zakomplicirala. Jako velika oceanska struja stiže. I on će sve na putu. Moramo izvući Seli van. Ali kako? Što da napravimo? Ali što ako je namažemo alginim uljem? Da! Morate namazati ovam. Budimo prezna ili će me premoviti po kola. Ovo je nemoguće. Moramo zaštititi Seli. Odvedimo je do mjesta gdje mjesečeva svjetlost pada. Školjke se uvijek otvaraju ozbiljno, kada... Ozbiljno, kako može samo brbljati o tom mjesecu? Ovo je hitan slučaj. Što to ona radi? Gdje to ona ide? Prestani, Lovely, Oti može pasti. Ovo je tako zabavno. Osjećam se kao Shelly kraljica. Wow, algino ulje je tako sklisko. Kada je puni mjesec, školjke se potpuno otvaraju. Tako piše u knjizi. Oprosti što te nisam slušala, Lovely. Misija ne bi uspjela bez tebe. Spasila si Seli. Moramo ići. Thank you.
prijatelji su dugi. Avanture pod vodom vođi s nama i pronađimo šelisi. Čarobni vulkan s biserima sjajnim. Blue Bees, Blue, Blue Bees. Izgubljeni čep za kadu. Jupi! Ovo je moja strana, a ovo tvoja. U redu, kako je ovo igra? To nije igra. Samo ne želim da mi opet diraš stvari, jer si mi slomila avion podmornicu. Nisam ja bila kriva. Tražio si me da stavim super motor na njega i pošto nije bio spreman, je eksplodirao. Wow, a što je ova linija? Je li to za igranje graničara? Ja sam na sjevernom polu. Ja sam na južnom polu. Sjevernom, južnom, sjevernom. To je da ne moram dijeliti stvari sa Mimi. Ni ja ne želim dijeliti. Lovely, a reci Maxu da ne razgovaram više s njim. Max, Mimi više ne razgovara s tobom. Viri, reci Mimi da ni ja ne razgovaram s njom. Mimi, Max isto ne razgovara više s tobom. Nije me briga. To je grozno. Moramo nešto napraviti kako bi se pomirili. Znam tko nam može pomoći. Želim ići vidjeti Šelis. O, sigurna sam da će ih slastica kod Bridget oduševiti. Moramo biti oprezne kada skačemo jer je neki dan skoro čep ispao. Što? Da se to dogodi, kada bi se ispraznila i ne bi se mogle vratiti. Zato moramo biti oprezne. Nisam baš uzbuđena što ću probati novu Selinu igru. Ma hajde, vidjet ćeš, super ćemo se zabaviti. Što vi radite ovdje? Trebali smo se naći na trgu Šelis. Ja ću prvi. Ne, ja! Čep se previše miče. Viti, probaj zaustaviti. Ne, ponovo ga moram vratiti. Požurite, kliže mi se. Volimo život blizu vulkana. To donosi sreću, prijatelje za životu. Volimo život. A što je to? Vratiti prije nego što kada presuši. Morate se požuriti. Voda tako brzo odjeće. Gurajte, moramo maknuti čep iz vulkana. Max, zašto nam ne pomogneš sa svojim skuterom i pomakneš čep? Bolje da ja. Ona ga smanjuje. Kako dobra ideja! Ne! Da! Odlično, Mimi, povećaj ga! O ne, sada je previše! Mi smo zarobljeni! Jeste li dobro? Da, barem ja jesam, ali nisam siguran za Mimi jer ona sa mnom ne razgovara. Moramo im pomoći kako bi se izvukli od tamo. Jedan, i dva, i tri! Neću vam dati da ih spasite! Carpas, ostavi nas na miru! Trebamo tvoju pomoć, a ne još problema! Sad je dosta! Carpas, pomozi nam! Nikada! Za ništa na ovom svijetu! Što ako ti dam ovo? To je jedan od mojih najdražih iz kolekcije. O, pa kad me tako lijepo moliš, uvijek mi je zadovoljstvo pomoći. U redu, idemo na moj znak! Sačekaj, samo malo! Mimi, Max! Moramo svi gurati u isto vrijeme. Ne razgovaram sa uništavateljima aviona. Ja ne razgovaram sa plačljivcima koji me požuruju. Ako obrzo ne vratimo čep, nikada se više nećete vratiti. Morate požuriti. Kako je ovo mjesto? Vratit ću se ja! Jej, napokon smo uspjeli svi zajedno. Oprosti što sam te požurivao. Žao mi je zbog tvog aviona. Prijatelji! Prijatelji! Da!
prijatelji su drugi. Avanture pod vodom vođi s nama i pronađimo šelisi. Čarobni vulkan s biserima sjajnim. Blue Bees, Blue Bees. Karta s blagom. Festi! Festi! Festi, gdje si? Hej, ne tako glasno. Oglušit ću od tebe. Oprosti. On je nestao. Sigurno negdje jede alge. Njegovi tragovi. I gledajte što sam pronašla. Wow, to je karta. I ovdje je škrinja. To je gusarska karta. To je blago puno zlatnih novčića. Ili tortica. Tortica? Pa u to vrijeme nije bilo tortica. Da, naravno. A kako su se onda zasladili? Ne znam, keksima. Ako je u to vrijeme bilo keksa, bilo je i tortica. Ne, potrapao si je. To si bila ti. Prestanite. Idemo Šelis zamoliti za pomoć. One će nam pomoći pronaći blago. Ne želim svoj dio dijeliti s tobom. Ni ja isto. Ali moramo pronaći Festi. Festi! Festi! Blago! Pustolovina! Što to nosiš, Max? Zar me ne prepoznaješ, mornaru? Ja sam gusar zvan Crnobradi. Crnobradi ne postoji. To je samo mit. A ti niti nemaš bradu! Želite li završiti tako da spavate s ribama na samom dnu oceana? Mi već jesmo na dnu oceana. To je istina. Max, Luna, uzmite kartu. Ovo slanovodno stvorenje sigurno zna kako je čitati. Prema ovome morate ići preko kanala. Idemo sada, moje. Hej, pogledaj moj dio, bolje je. Ovo ovdje je iza vulkana. Idemo, gusari, prema kanalu. Nema šanse, prema vulkanu. Zašto ne spojite dijelove karte kako bi pronašli put? Ne, nikada. Pustolovina! Jesi li sigurna da je ovim putem? Prema karti, imamo vjetar u našim jedrima. Pa, ja iskreno mislim da smo se izgubili. Tvarno, zar se bojiš Landlubersa? Ide posvuda, tražimo! U pomoć, čudovište! Taj Crnobradi i nije baš hrabar, zar ne? Jesi, Festi! Festi! Vidjet ćete kada nađemo blago. Max će mi se morati ispričati. Idemo, ekipa! Što se čeka? Luna, ti toneš! U pomoć! Drži se, Luna! Pomoći ću ti! Primi vješalicu! Spajanje dijelova karte možda ipak nije bila loša ideja. Da ti dam kartu? Nikad! Radije bih hodao daskom! Što? Vidjet ćeš ti. Ovo je zbrka. Nitko neće pronaći blago. Vulkan nam pokušava prenijeti poruku. Morate se pomiriti. Ne postoje gusari neprijatelji. Ja! Oboje smo užasni gusari. Idemo probati. Udružimo snage, prijatelju. Blago je unutar labirinta. To je točno ovdje. Moramo pomaknuti sve kamenje. Dopustite meni. I meni. Wow, predivno je. Idemo ju otvoriti. Živo je! Otkad se škrinja s blagom može micati? Pogledajte, to je Festi! Dođite! Festi! Stari morski vuče, pronašao si blago! Fora! Ovo je katastrofa! Nema ni novčića, a niti tortica! Prazna je! Društvo, moramo ići! Festi! Ti si mali pustolovac! Cijelo blago samo za sebe. Idemo odnijeti blago nazad do vulkana. Admirale, kapetan Crnobradi je gotov s kupanjem.